Često kad mi se neko nasmije u gradu, često budem poslije dobre volje. I to stvarno, baš mi promijeni dan. Nečiji osmijeh. Tako da sam znao često sresti i naći neke ljude di bi našao u njima neku ljubav, ne znam, neko prijateljstvo, nešto. Bio sam od malih nogu i po udomiteljskim obiteljima, ne znam, bio sam u Kraljevici, bio sam u Zagrebu, u Dubravi, ceo Dubrava. Pohađao sam školu u Čakovcu, u Kuršancu to jest. Jer jednostavno za mene se nije mogla baš naći škola koja bi meni bila prilagođena. Tako da sam i u Zagrebu našli srednju školu, gdje sam i završio grafički tehničar. U udomiteljskoj obitelji sam završio s time da mi je pravi tata bio alkoholičar. Kada je bio još pravi tata doma, on je inače u zatvoru. Već 15 godina robija. Zbog kriminala, mamu je često tukao. Po domovima sam bio jer je centar saznao da nisam imao roditelje stabilne. S time da mi je majka, kada je bila mlada, nije još pila. Nije bila toliko sklona alkoholu. Jednostavno ni mojoj mami nije lako jer je uništio život. Moja majka uopće ne znam ako bi me prihvatila. S djecom se mora puno pričati. Djeci je puno razgovora potrebno. A ne vika, galama, tuča, neka ružna riječ. To dijete jednostavno povrijedi, to dijete pamti. Meni su drugi ljudi pružali ljubav. Mada ja tu ljubav nisam osjetio kao majčinu. Tako da često sam znao i odgajateljice gledati kao majku. Današnji dan sam proveo, ujutro sam ustao, spavam tu kod jednog prijatelja u Austoru. U šupi njegovoj, na jednom madracu imam 2 deke, što mi je jedna konobarica donijela od kuće. Ujutro sam bio kod Konzuma, bio sam u nabavi, ja to zovem nabava. Odem u Konzumu svako jutro, sjednem kod tog dućana i molim milostinju, ljudi mi pomažu, jer ja spavam vani, doslovno na ulici, s time da mi se smiluju jedva nekako ljudi, pa ima dobrih ljudi da mi se nađu. Moja majka očekuje djecu kući, a centar ne želi uopće da ja živim kod svojih roditelja. Jer ja sam se prije inače i drogirao. Bavio sam se i drogom. Policija uopće nije imala nikakvog, i danas kad me policija zna vidjeti po gradu, nemaju ni malo srca, ja znam da je to policija. Ali oni nemaju grižnju savjesti da sam ja invalid, da se ja drugačije ne mogu pomoći, da ako ću ja stalno ovisiti o socijalnoj pomoći, da meni to neće ništa puno značiti. Najgore je to što nemaš nikoga, čovjeku je dovoljno samo jedna lijepa riječ ili jedan lijepi osmijeh, čovjek se puno bolje osjeća. I to znam i ja.